Isto tako to želim dovesti u vezu i sa paketom mjera koje smo donijeli krajem ožujka, 5 milijardi kuna, vrlo važan paket, socijalni transferi najugroženima, proširen opseg, dakle ne struja samo nego plin, proširen opseg korisnika, direktne potpore kućanstvima, subvencije mikro, malim i srednjim poduzetnicima, potpora poljoprivrednicima, potpora ribarima, potpora našim umirovljenicima i to još sa korigiranim iznosom i korigiranim tablicama od prije nekoliko dana i ono što je najvažnije, isplaćene potpore umirovljenicima. Sve to u svijetu rasprave o rebalansu proračuna koji je jučer bio u Hrvatskom saboru u kontekstu naših, ja bih rekao, zaokruženih napora za odgovorno vođenje javnih financija od one jedne vrlo teške situacije u kojoj smo bili na početku mandata 2016. godine, preko korak po korak građenja i naše reputacije i jasnog održavanja smjera naše ekonomske politike 17., 18., 19. Sjetit ćete se izlaska iz procedure prekomjernog proračunskog manjka, pa postupnoga izlaska iz procedure makroekonomskih neravnoteža. Na tom tragu ja očekujem da će i predstojeće izvješće Europske komisije koje se radi u okviru Europskog semestra, koje se očekuje, čini mi se, da bude javno početkom idućeg tjedna, biti također ohrabrujuće za Hrvatsku i podržat će nastojanja koje imamo, a naravno ona su vođena i našom ambicijom da postajemo članica europodručja sa 1. siječnja 2023. te finalne odluke u tom pogledu očekujemo tijekom lipnja i srpnja.